Sa Simona 8. kolovoza 2023. Vidjela sam majku. Imala je bijelu haljinu, zlatni pojas oko struka, na glavi krunu od 12 zvijezda, plavi ogrtač, koji je sezao do njezinih bosih nogu. Imala sam viziju svijeta. Prizori su se odvijali, rat i nasilje. Ali tada je majka Marija prekrila svijet svojim plaštem i sve je prestalo. Neka je hvaljen Isus Krist. Gospa je rekla: draga moja djeco, volim vas neizmjernom ljubavlju. Djeco moja, opet dolazim k vama, kako bih tražila molitvu. Molite, djeco. Djeco moja, dolazim vas upozoriti. Dolazim vas uzeti za ruku i odvesti do mog voljenog sina Isusa Krista. Umro je na križu za svakoga od vas, kako bi vama mogao dati vječni život, kako bi vas oslobodio od grijeha, smrti grijeha. Molite, djeco moja, molite, moli sa mnom, kćeri. Molila sam s majkom za sve one koji su se povjerili mojim molitvama, za sva bolesna tijela, za sve one koji su bolesni u duhu, za potrebe Svete Crkve, za svećenike. A tada je majka Marija nastavila poruku: djeco moja, dolazim k vama da vas upozorim. Tražim molitvu. Molite za ovaj svijet koji je sve više propada. Molite, djeco, čekaju vas teška vremena. Djeco moja, ako vam ovo kažem da vas pripremim, a ne da vas prestrašim, kako bi se u trenutku bitke bili spremni sa svetom krunicom u ruci, sa čvrstom vjerom. Djeco moja, učvrstite se u vjeru u Svete sakramente. Djeco moja, klanjajte se mom ljubljenom Isusu na koljenima u presvetom oltarskom sakramentu. Molite, djeco moja, molite. Budite nositelji ljubavi i mira. Molite, djeco, molite. Sad ti dajem svoj sveti blagoslov. Hvala vam što ste požurili do mene. Ova vidjelica je iz Italije, te ova njezina ukazanja traju od 1994. U jednoj poruci Gospa govori: ne slijedite lažne ljepotice svijeta. 8. srpnja 2023. Vidjela sam majku. Nosila je starinsku ružičastu haljinu, široki bijeli ogrtač s dvostrukim postavom. Na glavi je bio nježni bijeli veo, kruna kraljice. Oko nje 12 zvijezda. Majka imala bose noge. Ruke su joj bile poluotvorene. U desnoj ruci imala je žezlo. U lijevoj dugačku svetu krunicu, koja kao da je bila od ledenih kapi sazdana. Neka je hvaljen Isus Krist. Djevica Marija je rekla: draga moja djeco, zahvaljujem što ste požurili na moj poziv. Djeco moja, ne tražite mir u ispraznosti ovoga svijeta. Ne slijedi njegove lažne ljepote. Ne okljava na krivim stazama. Jedini pravi put je moj ljubljen Isus. Samo je u njemu pravi mir. Djeco moja, trčite u crkvu. Tamo je moj sin živ i istinit i tamo vas čeka. Dajte mu svoje srce i on će vas ispuniti svakom svetom milošću i blagoslovom. Pomoći će vam da nosite teret ovog svog života. Povjerujte mu se, djeco moja. Volim vas i uvijek sam uz vas. Ne bojte se, djeco moja, volim te. Sad ti dajem svoj sveti blagoslov. Hvala vam što ste požurili do mene. Ovi videi su preporuke i savjeti. Nemojte svaku riječ koju vam kažemo doslovno shvatiti ili uzeti zdravo za gotovo. Molimo vas da se uvijek prvo pomolite i obratite Isusu Kristu i Duhu Svetome za sve odluke koje napravite u životu. Hvala na razumijevanju. Isus i Gospa te vole. Ako želiš, možeš im pomoći. Podijeli ovaj video sada na društvenim mrežama i lajkaj video. Pretplati se i klikni zvonce, pa onda sve, jer u suprotnome YouTube ne može javiti kada dođe nova epizoda. Ako ne znaš šta bi komentirao, komentare slobodno napiši: živjeli Isus i Gospa. Sve je u potpunosti besplatno.
a nama stvarno puno znači u borbi širenja Kristove slave. Hvala vam od srca. Gospa ima poruku za tebe. Isus ima poruku za tebe. Vole te i žele te vidjeti u raju. Žele te u raju. Sada im predaj svoje srce. Sada im predaj svoj problem. Ne pitaj se može li to Bog riješiti. Ne vrijeđaj Boga, nego mu samo predaj problem. I vjeruj da će doći. Uzdaj se u Boga, ali Bog traži da se ti poniziš i da i ti nešto daš od sebe. A to je tako malo. Traži tvoje vrijeme. Traži tebe u sakramentu ispovjedi. Traži tebe da se pomiriš sa neprijateljima. Tražiš da oprostiš svima koji su te povrijedili. Traži tvoju ljubav. Ako ti Bogu daš svoje srce, On će zaista to srce uzeti i pretvoriti je u zlatno i vječno srce Isusove pobjede. Stoga, ako ti Bog daje pobjedu u rukama, nemoj odbit. Ako ti Bog daje milosrđe, nemoj ga odbit. Ako Bog traži samo to malo da mu damo svoje vrijeme, nemoj ga odbit. Vjeruj u njegovu majku, vjeruj u njegovu moć, vjeruj u krunicu, vjeruj u crkvu. Ne osuđuj crkvu, moli se za nju. Ne osuđuj druge, moli se za druge. Ta, nemoj sudit da tebi ne bude od Boga suđeno. Opraštaj svima i Bog će oprostiti tebi. Živi sakramenat oproštenja i kada živiš u oproštenju, ti si bacio bombu koju su drugi tebi bacili kad su te ranili, kad su te povrijedili, kad su te osudili. Ta bomba neće eksplodirati kod tebe, puknut će kod njih, ako oni sami ne maknu od sebe. Oproštenje je dar od Boga. Oprosti svima. Amen. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite, bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotnom imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama.